Građani 13 opština u slivu rijeke Une, među kojima je i Novi Grad u kojem se trenutno nalazimo, u strahu su zbog gradnje odlagališta za radioaktivni otpad na Trgovskoj gori u Hrvatskoj. S ciljem onemogućavanja danas će u Novom Gradu biti održan sastanak koordinacionog tijela i predstavnika resornih ministarstava iz Republike Srpske te Federacije Bosne i Hercegovine. Prisutan će biti i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa naše zemlje Staša Košarec. Još uvijek sastanak traje, početak je bio otvoren za predstavnike medija kojima će se po završetku istog obratiti prisutni. Govorit će se između ostalog o načinu financiranja i dinamici provođenja određenih aktivnosti poput geoloških, geofizičkih i hidroloških radova, kao i uzrokovanja za nulto stanje radioaktivnosti. Ranije je Košarac izjavljivao kako će naša zemlja iskoristiti sva potrebna pravna sredstva kako bi Hrvatska odustala od te namjere. Potrebno je, kaže, graditi međusobno povjerenje, a ne pravne ratove. Predlažem da u nastavku poslušamo izjavu. Savjet ministara će uskoro, ja vjerujem na narednoj sjednici savjeta ministara, usvojiti odluku o formiranju tima koji će pratiti implementaciju pravne strategije. Ja vjerujem da imamo potpune kapacitete da na kvalitetan način u skladu sa našim pravima, sa međunarodno potpisanim sporazumima, na adekvatan način zastupamo interese svih u Bosni i Hercegovini po takvom pitanju kako jeste izraženo najavom Hrvatske za izgradnju radioaktivnog odlagališta na Čerkezovcu, odnosno Trgovskoj gori. Trgovska gora i kasarna Čerkezovac su predviđeni kao mjesto gdje bi se skladištio nisko i srednje radioaktivni otpad iz nuklearne elektrane Krško, kao i otpad nastao na području Hrvatske, a borba naše zemlje protiv toga traje već godinama. Ne treba napominjati u tome svemu i da bi eventualno odlaganje otpada na Trgovskoj gori ugrozilo živote i zdravlje gotovo 250.000 ljudi u slivu rijeke Une. Svega 3 km je to udaljeno od granice sa našom zemljom. Kakve će dalje mjere poduzimati se, pratit ćemo svakako u narednom periodu, a vremena je istina sve manje. Armin Pašić, BHT1, Novi Grad.